Naš prvi gost je bivši ministar zdravstva, sada saborski zastupnik iz kluba Socijaldemokrata Rajko Ostojić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, poštovanje. Nije baš dobar dan kolegici Kojić, koja se sjećam sa Rebra, nešto je mlađa od mene. Sjajna doktorca. Bili smo nekoliko konzilija. Razumna, educirana, hladna, mirna, a empatična prema pacijentima. I to se uvijek tako dešava. Stoga još jedan put nadam se da će se brzo oporaviti i ono što je pisalo malo prije u ovoj tajtlu, nekažnjavanje potiče agresiju. To je ključ svih ključeva. Mi znamo, ovo nije prvi slučaj bio, zbog toga je i prije par godina promijenjen zakon, tako da zapravo napadi na liječnika i medicinsko osoblje se tretira kao kazneno djelo, ali što je u praksi? Zbog čega često puta ni sudovi ni policije ne postupaju po zakonu, mislim, postupuje po zakonu, ali zakon im omogućava i ove strože kazne. Pa, mislim, strožu kvalifikaciju djela. To meni apsolutno nije jasno. Ministar Kujundžić nije napravio puno, ali to je napravio dobro. Promijenio on zakon koji se, nažalost, nije implementirao. I ovo je primjer. Pazite, gospođa psihijatar, ona je izbodena 20-30 puta. Tijekom 20-30 minuta. Pa to je nevjerojatno. Dakle, nadam se da će se od toga, da će to biti onaj tipping point, točka preokreta, da će se sad krenuti potpuno jasno primjenjivati zakon. To je neophodno. Ima tu još jedan problem. Dakle, nisu isto ravni liječnici koji rade u javnim ustanovama i privatnici. Dobro. Samo, znači, status službene osobe imaju ovi u javnim službama. Tako, i to je problem, jer evo, recimo, konkretno vaša kolegica radila to u privatnoj praksi. Mi smo pokrenuli inicijativu da se to promijeni, ali budemo iskreni, točni su podaci. 92% nas liječnika i ja, dok sam radio više sa pacijentima, sam imao, naravno, verbalnu agresiju na mene. Ja sam imao odnos prema njima vrlo jednostavan. Izvolite moju vizitku, tad su još bile vizitke. Ima ih još ponovno. Dobro, izvolite, molim vas, žalite se tome i tome, žalite se o mojim nadređenima, a kao što vi imate pravo izabrati mene, ja sam 5-6 pacijenata zamolio da ću ih liječiti još 6 mjeseci i nakon toga ne. Ima puno kolega, puno boljih od mene, oko mene, u drugim gradovima, drugim bolnicama, ako nisu zadovoljni da mogu ići dalje. I onda se to malo situacija smiri. Dobro, ali puno kolega je izložen i daleko žešćim i verbalnim, verbalnoj agresiji, prijetnjama koji idu i mailovima. Vi kažete da mislite da, mislim, svaki put kad se dogodi ovako nešto, kažemo da je to točka preokreta, preispituje se sve to skupa, ali nakon toga se zapravo ne dogodi ništa. Ovako nikad nije bilo. Izbodena. 20-30 puta. Ne mogu uopće to čitati. Dakle, samo gledam naslova. Jel? Slično je bilo ako ste sjećali slučaj u Našicama, gdje je bivši ministar Aladrović pokrenio inicijativu i čak su ga svi hvalili kako je brzo reagirao. Ne znam koji je to sad fazi. Dakle, uvijek se desi točka preokreta. Nadam se da je ovo točka preokreta za dobro svih nas, a prvenstveno za dobro naših pacijenata. Je li ministar zdravstva treba možda vidljivije reagirati, osim što je dao neko priopćenje? Citiram vas ili, dakle, ne stoje. Propao u zemlji, čini mi se tako rekli. Ne postoji, osim ako ste primijetili, a to vjerujte mi na riječ, svaku subotu, nedjelju se javlja priopćenje iz HINA-e. Prazno, nema vijesti, napisano priopćenje. Zadnje priopćenje je bilo prošli vikend, ovaj vikend gdje je napao ravnatelj. Dobro, na Twitteru je aktivan. A dobro, ja nisam. ali važno. Na društvenom mrežu. Ali je napisao priopćenje gdje je napada ravnatelje bolnica da su odgovorni za liste čekanja, umjesto da napadne Vukelića, HZZO, koji se za to odgovorni. Dakle, to prebacivanje, to loptanje, ja sam odgovoran, ti nisi odgovoran, to više nema smisla. Vukelić je odgovoran, nekompetentan i ponovit ću to, rekao sam u vašoj možda emisiji osobnoj, već 5-6 puta, on je odgovoran za liste čekanja. Jer on mora spariti sve podatke i reći, ok, tu se čeka mjesec dana, prebacimo ga gdje se čeka 2 dana. Ok, tu se čeka 6 mjeseci, idemo tamo gdje je 2 mjeseca. On ima big picture, a ne ravnatelj bolnica ili šef odjela. Znači, ključna je ta jedna koordinacija. Dobro, naručujemo se recimo kod obiteljskih liječnika. Oni isto imaju tu potpuno, pa oni naručuju. Pa naravno, imate prozorčiće, točno prozorčiće. Kao što se naručujete, kupujete karte za, ne znam, za žičaru. To je nemoguće u pametnom gradu, odnosno nepametnom gradu kao što je Zagreb i Tomašević. Dakle, ali kupujete gradu za, ne znam, ići vlakom. Ok, ni to ne može u hrvatskim željeznicama. Možemo avionom. Evo, dobar primjer. Avionom. Imate prazne pozicije i to kliknete, kupite kartu. Da, evo, palo na pamet jednom ulaznice, ali dobro, da se ne šalimo. Ozbiljna je tema, dakle, reforma zdravstva. Znamo da je ministar predstavio, već sad ima ohoho. Međutim, vidimo da se vaši kolege, a vjerojatno vi sami u praksi vidite da se ništa nije pomaknulo s mrtve točke, niti se poboljšava taj sustav. U čemu je problem? Što je s tom reformom ne valja? Mrtvo slovo na papiru, to je gotova priča. Izbori su vjerojatno za godinu dana, najviše godinu i 6 mjeseci. Od toga ništa, kupovat će se vrijeme. Šteta, reform se radi u startu, rade se odmah. Ako ste pripremljeni, radite ih u prvih 6 mjeseci ili godinu dana, kao što rade svi oni koji su nešto htjeli pokrenuti. Tako da je to mrtvo slovo na papiru. To će pokušati preživljavati. Vidite se, bune liječnici opće medicine, bude se studenti, bude se specijalizanti.
biti buni se svatko, ali ono što je ključno, bune se naši pacijenti. Oni su u središtu našeg zbivanja. Naša znanja, vještine, kompetencije, napore moraju biti usmjereni pacijentima i njihovim kliničkim ishodima. Oni su ključ svega. Dakle, ništa od reforme. Dakle, vi ishodi liječenja, kontrola rada, to ništa zapravo se neće provesti. To je ključno. Ključno su te akreditacije. Dakle, nekoliko naših klinika, nekoliko zavoda ima te evropske i američke akreditacije. Mi točno možemo pratiti kliničke ishode naših pacijenata i to je točka uspjeha. S druge strane, kad govorimo o točkama uspjeha, ima veze sa bolnicama, a ima veze zapravo i sa obnovom. Dakle, Fond solidarnosti do lipnja se mora potrošiti taj novac, još nekih 680 milijuna eura. I sada bolnice sve u Zagrebu paralelno idu u te procese obnove, pa se iseljavaju cijeli odjeli, jer će to stvoriti još zapravo veći kaos od ovoga u koji već traje godinama. Mislim, evo, ne znam kakve vi podatke imate, da li će KBC Zagreb dobivati neke odjele. Kako će to funkcionirati? Moraću vam to reći. Evo, prvi put sam, od kada je Beroš ministar, otišao u ministarstvo prije 7 dana i upozorio ga na to. Upozorio. Prvi put i zadnji put. I rekao sam, gledaj, sve bolnice idu u izgradnju. I Rebro, i Merkur, Zajčeva, i Vinjoradska. I to je nemoguće održati ako ministarstvo to ne bude koordiniralo. Ako ne bude koordiniralo hitnu pomoć, ako ne bude koordiniralo naše takozvane, nemojte se ljučiti, ću tako reći, satelitske bolnice. Dakle, oko Zagreba, Sisak, Bjelovar, Koprivnica, Varaždin, Čakovec, Zabok. Ako one ne budu i Karlovac, ako one ne budu koordinirane, postanu tijelo zagrebačke bolnice. I ako se on oko toga ne uhvati, ne daj Bože... Ali se trebao već uhvatiti kad je to... On mi je objasnio da već stvari koje je napravio, koje radi i tako dalje, ja sam ga upozorio kao liječnik. Kao liječnik zbog ishoda naših pacijenata. Dakle, za sada je dobro, ali kad krene obnova, a krenut će 1.3., može biti loše. Ako se danas već ne radi. Ja sam mu predložio Heinzlovu. Predložio sam mu Heinzlovu koja je u biti garaža, između ostaloga, koji ima prostor just in case, dakle neki 40-50 postelja. Rekao sam, mi ćemo da, dakle, moja klinika, primjerice, će dati liječnike i sestre, jer će nas biti relativni višak da rade tamo, a ispao je problem da nema lifta. Vi biste stavili pacijenta u garažu? Ne. Bi ga stavili u stacionar. Ona, nažalost, funkcionira kao garaža, ali ima stacionar. Dakle, imate stacionar. Bio sam tamo par puta. Stacionar koji nikad niko nije legao. Zašto? Jer nikad nije bilo katastrofa, na svu sreću. A znate što je, čemu je problem? Nema lifta. Neko koji je to dizajnirao, radio, nema lifta. Ne možete nositi pacijente. Dakle, postoje mogućnosti gdje svi uistinu svi moramo pomoći. Jer prijeti nešto da postanemo žrtva vlastitog uspjeha. Zašto? Zato što imamo projekte, to treba napraviti, lova je tu, treba napraviti. To me nema zbora. Ali kako? Nemamo da postanemo žrtva vlastitog uspjeha, da napravimo bolnice, a da nas zbog toga umiru ljudi i ne dobiju pravo. Zašto se nije s time krenulo ranije, pa pojedinačno, parcijalno onda? Imate neko lakše pitanje. Dobro. Zato sam otišao prije 7 dana kod ministra. Jel on to dobro, mora koordinirati? Ministar vas nije uvjerio u to da će to funkcionirati u ožujku? Nije me 100% uvjerio, ali mi je dao neke podatke koje nisam znao. Vidit ćemo. Aha, znači nije sve tako crno, moguće. Ja se nadam da nije. S druge strane, kad govorimo o novim ministrima, Bačić ima priličnu podršku i ljudi na terenu koji su zaista, neko bi pomislio, izgubili svaku nadu, pa možda su i ljuti zbog toga što 2, odnosno 3 godine kada je Zagreb u pitanju čekaju na kuće. Međutim, s druge strane, simpatičan im je, nije da ga napadaju, on evo obilazi, bio je danas isto. Pa ja nisam gledao, ali vjerujem da je to malo izrežirano, ili tako, da ide pod znate kako se to radi. Da ide, možda vi znate. Šalim se, dakle, da ide po sigurnim uvjetima, ali ja mislim, dakle, da on može napraviti ono što nisu njegovi prethodnici, da nam može napraviti napokon taj trokut, taj trijaz da bude jedno tijelo. On ima dovoljno iskustva, on je miran, staložen, razuman i naravno da svatko ponese svoj dio odgovornosti. Ako gradonačelnica Petrinje, koja je HDZ-ova saborska zastupnica i koje mi oporba napadamo da je kriva, onda moramo dozvoliti da ni gradonačelnik Tomašević iz Zagreba nije baš tu do kraja nevin. Znači, svatko neka ponese svoj dio krivice, ili SDP-ovka u Sisku, ili ne znam, u Glini, nezavisni. Svatko neka ponese svoj dio odgovornosti, ali ajmo pomoći tim ljudima. Ajmo im dati da žive i da rade. To je nekad bila moja izborna jedinica i vjerujte mi, gospođa Bilić-Keserović, znam je jako dobro. Živjeli su tužno prije, a sada je to katastrofa. Sada je to dno dna. To nije 20. stoljeće, to je 18. stoljeće. 18. stoljeće. Dobro, kada govorimo zapravo, ono što je najgori problem su ljudi u kontejnerima. Tako je. Sad se tu predlaže da se dio tih ljudi izmisti u ove više stambene zgrade, ali ni tu nema dovoljno stanova. Danas je ministar rekao da će uputiti javni poziv svim ljudima na tog područja koji imaju možda nekretnine u kojima se može živjeti, da
se tim ljudima se pruži bolji smještaj, ne trajnije, ali bolji smještaj nego što su te limene kutice. To je dobro rješenje, to podržavamo, ali treba napraviti više stambenih jedinica, zgrada. To je ključ. Izvoli tamo stan 50, 70, 100 kvadrata i čekajmo vrijeme da ti napravimo kuću. Šta pošle s tim stanovima? Pa to može, pa to su navodno svi genijalci govore, svi genijalci koji kažem i oporbe, ne oporbe da treba država graditi stanove. Čim ja mislim da nije baš najbolja ideja. Zagreb je gradio stanove, tako? Bandić je gradio stanove koji su, pa tamo u Dubravi, znate gdje je ona bila mesnica, Dubrava i Sesvete. Jankovec. Prazno. Sad je puno, punjava se, ali bilo je 10 godina, 12 prazno. Na tome nije biznis grada da gradi stanove, nego da omogući da investitor napravi što je moguće brže stan, da ponudi komunalnu infrastrukturu za nula ili nekakvu simboličnu i da ljudi počnu živjeti. To je ključ. Potpuno mi je nejasno zašto država tu nije napravila zgrade. Brzo, kompaktno, jednostavno, izvolite, uđite, živite u zgradi. Dobro, stihija je tu, očito da nije bilo nekog plana sustavnog od početka, vidjet ćemo što će se dogoditi, ali u svakom slučaju nekako koincidira nekakav rezultat te obnove sa nekim potencijalnim izborima. Svi sad spominju nekakvo rano proljeće iduće godine, mogućnost da se HDZ odluči na to prije europskih izbora. Što vi mislite? Pa to je logično. Logično. Dakle, Sanader će nositi listu. Plenković će nositi listu. Spominjao sam Sanadera zbog nekakvih drugih zdravstvenih tegoba. Ali Plenković će nositi listu i jednu i drugu. I logično je da prvo nosi parlamentarnu listu, pa sa tim rezultatima ide na europsku listu. Nego da nosi europsku listu, jer ćemo ga svi napasti i tako ga napadamo da želi u Brisel i tako dalje, dobije 2, 3, 7 ili 10 mandata, a onda će na parlamentima proći loše. Dakle, to je logično. Ja sam uvjeren da neće ići paralelno, da neće ići zajedno, to je mogućnost, da će ići prvo parlamentarni, a nakon toga na europski izbor. Čak sam razmišljao da će to biti rujan, listopad ove godine, očito neće jer moramo na promjenu izbornih jedinica. Biće tamo 4. i 5. mjesec. A, dobro, pa u svibnju su europski izbori po defaultu, to je, tako je pravilo, tamo tu nema izbora, to će biti. Onda bi to moglo koincidirati, mislite, u mjesec dana da budu. Ja mislim da će biti ili zajedno ili će koincidirati. Naprosto je to logično. Dobro, kako komentirate ovaj slučaj Softver, odnosno nastavak korespondenciju koju su vodile nekada dvije vrlo moćne HDZ-ovke koje u jednom trenutku spominju inicijale. Nismo još čuli zapravo premijera da kaže svoj stav oko toga koliko on bio upoznat s tim softverom, odnosno tom prezentacijom koja je potvrđena da se održala vlada. Potpišem sve što je rekao vaš novinar Hrstić, od reči do reči. Svi znamo da je to vjerojatno bio, visoko vjerojatno, Andrej Plenković. A po samo pitanje, dakle, ko se je zašto pozvao na njega? To je futur. Hrstić je to genijalno pisao. To je futur. Dakle, očito je on primio te ljude na softver. Zašto? To mora objasniti. To ne, dakle, može, evo, u pitanju usluga ipak znamo da je Gabriela Žalac bila i njegova omiljena suradnica, da ju je branio i mjesecima nakon što je ona napustila vladu rekla da je bila izvrsna. Ali to u preteritu. Bila je izvrsna dok se nje poznavao. Bila je izvrsna dok je bila pročelnica, ne znam gdje, Vinkovci, Vukovar. On je cijelo vrijeme govorio u preteritu. Plenković govori iz glave, osim o njoj. Na presici je čitao. Čito je precizno, sa interpunkcijom, sa dramatskim pauzama, pohvalio je, ali ništa u prezentu, ništa u futuru. Prema tome vidjet ćemo, on će vjerojatno danas reći da je on njih primio, kao što su već naglasili, ali paradoksalno da njemu ponovo Zoran Milanović pomaže. Danas je apsolutno, to je tema dana, jesu izjave Zorana Milanovića novinarima u Petrinji oko rata u Ukrajini. Gdje otišao korak dalje, jer do sad smo zaista isto u tom smislu čuli svašta. A danas smo čuli i najnoviju izjavu kada je u pitanju regija, dakle Kosovo, za koje on je rekao da je međunarodna zajednica zapravo anektirala to od Srbije. Dakle, to je nevjerojatno. Balkan, Bačva, Baruta, odvijek postoji, dakle, postoji Bačva, Baruta, on je danas izvukao fitilj, pripalio šibicu, još nije prenio. Dakle, može biti svašta. Ja sam uistinu zabrinut njegovom današnjom izjavom. Ali uistinu zabrinut. Dakle, točno kad gledate, ja ne vjerujem u teorije zavjere, ali kad gledate srpski svijet, ruski svijet, kad gledate ono što analitičari govore već mjesecima, ovo danas, on je danas pripalio fitilj. Fitilj polako, ali sigurno ide prema Bačvi. Ali to je ozbiljna stvar koju će morati međunarodna zajednica intervenirati na ovaj ili na onaj način, nota bene. Kosovo je priznato, između ostaloga je to potvrdio Međunarodni sud u Hagu 2010. godine, kada on bio u oporbi. Barem je on diplomata i zna kako je to išlo. Jeli? Dakle, ovo današnja izjava je van, neću reći čega, ali meni neshvatljiva. A neshvatljiva mi je i sa domaćeg stanovišta. Ili on današnjom izjavom, sljedeći par dana, okupirao teren, nema AP,
Danas će Plenković reći osoba A, osoba B i ta priča će visoko vjerojatno zaključiti. Znači, hoćete reći da Zoran Milanović radi za HDZ? Pa ja ne znam, tako ispada. Da, nije ovo prvi put. Pa nije prvi put, to sam htio da vi kažete. Upravo tako, to se već ponavlja. To je već repeticiju. Dakle, ponavlja se kad se oporba usmjeri ka HDZ-u, Plenkoviću ili nekakvom nestašluku pod navodnike, da ne kažem krađi, korupciji i sličnim stvarima, odjednom Deus ex machina, evo Zokija, okrene temu. Ali danas je prvi put okrenio ozbiljnu temu. Govoriti o aneksiji, ekstrakciji, ekstipaciji, ne znam koju reč upotrijebio, Kosova, na ovakav način, to naprosto nije dobro. To nije dobro. Da, ozbiljna stvar. Sigurno će biti tema i u regiji svaki puta. Pa, navodno je heroj posto sada u Srbiji, ne znam, ničem. Dobro, gospodin Vučić je danas zapravo valjda nije mogao odmah povjerovati u to što je čuo, pa je dao malu zadršku da mora pažljivo zapravo čuti što je točno rekao hrvatski predsjednik, ali sigurno sam da će biti. Ja nisam vidio u živu, ali sam čitao i ja želim doći do toga, ali to je naprosto jedan izljev, tsunami, ideja. Dakle, njemu očito mozak radi kako radi. Taj misalni tijek je očito sa izbijanja pozitivno, negativno, ali danas, brate, pretjeraše. Pretjeraše, ovo je ozbiljna tema, ovo je vrlo ozbiljna tema. Spominjati Kosovo, Srbiju, Balkan, u ovoj situaciji loše. Osobito, ispričavam se, kad ponovo govore o granicama, žiletima i sličnim stvarima radi migranata duže Europske unije. Nije dobro. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju. Biće prilike, slijedi nam ta zapravo predizborne godine, a sljedeća je u svakom slučaju super izborna godina, jer osim ovih parlamentarnih i europskih i predsjednički izbori. Da. će biti jako zanimljivo iz ove perspektive. Hvala vam još jednom. Poštovanje, hvala vam.